Ćao ekipa, evo nas ponovo, Tribina emisija, Joe je tu, Los je tu, obojica smo spremni i naravno mogao se očekivati naša ovotjedna tema je Dinamo. I pitanje je, je li ovo stvarno najbolji Dinamo? Naravno, ne mislimo da ovaj Dinamo jače od onih iz početka 90-ih ili kraja 90-ih, kad su tu igrali baš opak. Jel pričamo o Kroaciji ili... da. I ono Šukera ovaj Bobanu, nego Mamićevski Dinamo. I sad da bi potvrdili ili opovrgnuli tu tezu, moramo reći nekoliko stvari. Prvo, ljudi su oko Dinamo stvarno naprijedni, što dugo nije dogodilo. Ne? I drugo, vidjet ćemo znaš, ono, što je Dinamo postiglo, što nije, jer činjenica je nisu ušli u ligu prva. A da sam 4 puta ušli. I samo onako, blast from the future, Joe, šta bi ti istaknuo da će biti ono glavno, ono najbolje? Pa da, možda najzanimljivije će možda biti usporedba Dinamovih protivnika u ovoj sezoni, znači u kvalifikaciji za Ligu prvaka i onih prošlih sezona, vidimo u stvari jesu li ovi bolji ili lošiji. Da, bit će i usporedba taktike, i usporedba Dinamovog kadra i cijene svega. Znači svega će biti, ali prijatelja neće. Ništa, krećemo! Prije nego krenemo, naravno, subscribeajte se na ovaj kanal i šerite ova videa jer uvijek smo pokušavamo barem biti i aktualni, i ažurni, i relevantni, i dovoljno ozbiljni, ali i duhoviti. Jesi ti duhoviti? Da. Ne baš. Ok, uglavnom subscribeajte se. Dakle, ljudi, mislim da su još stari Grci dobro shvatili jednu jedinu stvar. Dobro, shvatili su ih oni i više dobrih, ali i ovu između ostalog, a to je jedino što je vječno je promjena. Ponekad se čini da je malo i vječnije u našem kontekstu, u hrvatskom. Mi se svi toliko mijenjamo da odjednom imamo najgori Hajduk ikad, najbolji Dinamo ikad, sve je uvijek ikad. Dobro, to je i logično. I vani su ljudi takvi. Jer uvijek imaš dojam da ono što se događa u postojećem trenutku da je nešto naj. Zato jer je sad. Kako bismo vidjeli doista, je li možda ovo najbolje Dinamo, ako ne ikad, onda barem u nekoj etapi koja je nama prihvatljiva u zadnjih 5 ili 10 godina, moramo otići malo u prošlost i vidjeti što se zapravo govorilo da će se Dinamo dogoditi u situaciji u kojoj je sad. I kako to često bude protagonist priče u Dinamu, bude njihov slavni, izvršni, i što ti ja znam, direktor, pa ajmo vidjeti što je on rekao 2011. kad je pričao kakav će biti Dinamo kad njega ne bude. A, nažalost, cijeli hrvatski sport će otići nažalost k vragu, zbog čega ja krvarim i patim. Osim Dinama. I nije to meni nikakva satisfakcija. Nikakva mi to satisfakcija nije. Ali ćete vidjeti i bit ćete suodgovorni. Sudit će vam Bog i budućnost kad ja odem, a taj dan je blizu, što će se dogoditi s Dinamom. Bilo je do duše i drugih jahača apokalipse. Ne toliko upečatljivih, ne toliko teatralnih kao što je Mamić bio. Međutim, jednako, ajmo to reći, neuspješnih prognozera. Međutim, naš beskonačno simpatični Joško Jeličić uspio izvući cijelu situaciju i kad pogledamo cijeli taj screenshot i situaciju u studiju, zapravo je super ispalo. Jer i sam Joško je priznao, ok, ovo nije taj Dinamo o kojem sam pričao. Ovo je neki drugi Dinamo. Neki Dinamo gdje je Djelica usadio vrlo zdrave temelje i koja igra drugačije. Dakle, i on priča o onome što mi danas testiramo. Dakle, još koji je bio simpatičan, a Mamić s druge strane je otišao na podođi odmor malo kod gosta, vidjeti kakva je situacija u Međugorju, a Dinamo, eto, unatoč svim prognozama, i dalje na nogama. Čak i puno više od toga, ja bih rekao, jer iako se može reći kako je Marijan Vlak u pravu kad kaže da, napravili su Bijelica, da, napravilo se dobro kadroviranje, ali ovo je zapravo i dalje Dinamo gdje Mamić ima i dalje priličnih dionica za ovaj uspjeh, mora se reći, kada njega nema, a njega nema, iako njegovog kadra ima, stvari idu, pa, čak i prema naprijed. Prije svega promijenile su se, čini mi se, dvije stvari. Dojem je kako ljudi ponovo vjeruju u Dinamo, što je apsolutno najveća promjena, a to se pokazalo posjetom protiv Young Boysa, gdje je stadion stvarno bio dupkom pun, bez da su se pumpale brojke.
Osim toga, promijenilo se i sam način na koji djeluje momče. Jednostavno djeluju kompaktnije, djeluju bolje. I onda svi komentari na koje čovjek može naići, kako i na tribini, tako i svugdje drugdje, da ovaj Dinamo, za razliku od onih prošlih, je momčad. Oni malo ekstremniji će reći da je čak i momčad koje su narasla jaje. Međutim, uvijek je rezultat valjda taj koji prvi priča. Pa Dinamo zadnji put kad smo provjerili nije ušao u Ligu prvaka, a učinio je to 4 puta u zadnjih 10 godina. Dakle, ulazak u Evropsku ligu je neki prosječno očekivajući rezultat ove momčadi. Ne nešto značajno bolje. Pa otkud onda svo to povjerenje da je ovaj Dinamo bolje? Otkud sav taj dojam da sad treba doći na stadion? Otkud sva ta pomama za Dinamom i njegovim utakmicama? Ok, dakle, da bi vidjeli je li ovaj Dinamo napravio stvarno ove sezone nešto posebno, moramo vidjeti relativno očekivanje. A to ćemo vidjeti tako da evaluiramo protivnike. Dobili su Berševu, dobili su Astanu, dobili su ih vrlo uvjerljivo. Jesu to teži ili lakši protivnici? Kako je Dinamo dosad prolazio protiv takvih protivnika? Kakav je to bio zapravo ždrijeb? E da bismo dobili te odgovore i da bismo Young Boys stavili u kontekst, to će nam reći. Prošle sezone Dinamo je nakon 10 uspješnih plasmana zaredom u grupnu fazu nekog europskog natjecanja ostao bez Europe već u kvalifikacijama. Ako se poslužimo Elo ratingom da prikažemo prosječnu snagu Dinamovih protivnika u kvalifikacijama za Ligu prvaka u svakoj od tih te u ovoj sezoni, dolazimo do ovog grafa. U svakoj od tih sezona Dinamo se susreo s 3 protivnika, s tim da je 2017. godina preskočena zbog nastupa u Europa Ligi, a odmah se vrlo lako uočava skok kvalitete prosječnog Dinamovog protivnika ove sezone. Sa prosjekom od 1550 bodova, protivnici su bili za 27 elo bodova slabiji od hrvatskog prvaka, na grafu označenog plavom bojom. Dok je Dinamo usporediv kroz gotovo sve svoje sezone uz pozitivnu iznimku 2016. te negativnu 2010. godine, njegovi protivnici su doživjeli ogroman skok. Iako je Werder iz 2007. apsolutno gledajući najbolja ekipa s kojom se Dinamo susrao u gledanom razdoblju, ove sezone su sva 3 supernika bila ozbiljna. To se najbolje osjeti kada se pogledaju ekipe koje su unutar 100 bodova prema Elo ratingu, više ili manje od Dinama. Do ove sezone Dinamo je protiv takvih igrao u samo 5 navrata, ispadavši od Šahtara, Red Bulla, Austrije iz Beča i Alborga, dok su jedini prelazak upisali protiv Red Bulla prije 2 godine. Samo ove sezone tom popisu je dodano još 3 ekipe. HPL Berševa i Astana su imali nešto slabiji rating, dok su Young Boys imali bolji Elo rating od Dinama, što samo pokazuje koliko zahtjevan put su imali modri ove sezone. No s druge strane treba primijetiti i neugodan trend, da Dinamo nastavlja gubiti kada se s druge strane nađe ekipa koja je prema Elo ratingu bolja od Zagrebčana, barem što se tiče utakmica za Ligu prvaka. Wow, moram priznati da nisam baš očekivao ovakvu razliku. Dinamo je po prvi put u kvalifikacijama zapravo uvjerljivo, bez da je bilo ikakve frke, dobio 2 ekipe koje su s njim po Elo ratingu usporedive. 2 ekipe koje su imale nekih uspjeha i u Europi i u velikim ligama. Jedina do duše koja je iznad njih, a koju su izbacili, bio je taj Salzburg 2016. koji je apropo onda ispao i od Rijeke i od Crvene zvezde. Tako da baš imaju nezgodu s tim XU momčadima. Ali dobro, to je relativno gledajući Dinamovu konkurenciju. Ono što se isto mora pogledati da bismo dali odgovor na pitanje je li ovaj Dinamo poseban, pa čak možda i je li ovaj Dinamo najbolje, kakav je to Dinamo? Da li sad taj Dinamo ima odjednom puno bolje, puno lošije, jednake igrače u odnosu na što je imao prije, a jedan od osnovnih parametara po kojima se to mora i može testirati su plaće. Tako da će Joe napraviti pregled toga. Mnogo puta smo spominjali da najbolju korelaciju s uspjehom kluba ima plaća igrača. Budući da su financijski izvještaji hrvatskih klubova javno dostupni, možemo usporediti neki od prošlih Dinamovih ekipa. Ako pogledamo graf, vidimo da je budžet kluba tijekom protekle 3 sezone bio iznimno opterećen, sa pikom u 2016. godini, baš one sezone kada su jedini put uspjeli savladati ekipu usporedive kvalitete za ulazak u Ligu prvaka. Iako podaci za ovu sezonu još nisu dostupni, može se nagađati da je budžet za plaće značajno manji nego tada. Uzmimo samo za primjer te 2 utakmice protiv Red Bulla. Tada su na platnoj listi bili igrači poput Sudanija, Fernandeza, Machada, Eduarda, Sigalija, Enriqueza ili Schildenfelda, za koje Dinamo imao prilično visoka godišnja izdavanja. Danas, iako nam za sad ostaju samo nagađanja, nema previše igrača koji se nalaze u tim ekstremima. Hajrović, Gavranović i Teofil Katrin možda jesu u toj grupi, ali gotovo sigurno nitko od njih nema plaće kao što ima u Sudaniji ili Junior Fernandez. Ok, prilično očekivano.
plaće su rekle svoje. Mislim, i kad pogledamo iz kojih nacija dolaze ti ljudi koji su igrali za Dinamo protiv Salzburga 2016. Prilično je jasno da su oni koštali puno. Jer kad dovodiš igrače koji su nekoć igrali za Olympiakos, za Bayer Leverkusen, za Manchester United, oni će koštati malo više od ovih što su igrali po austrijskim i inim ligama ili došli ko otpaci iz Bundeslige. Znači, to je neki potpuno drugačiji kontekst koji su dakako plaće i potvrdile. Međutim, nisu samo plaće. Vi kad gledate tu ekipu koja je izbacila Salzburg, tih 11, pa čak i 16 igrača, pa vi tu imate ljude koji su pa 200 puta nastupali za svoje nacionalne selekcije. 200 puta, njih čak 7 je nastupilo za svoju reprezentaciju. A to nisu neke bezvezne reprezentacije. To je Čile, Alžir, Hrvatska, takve reprezentacije. Dakle, njih 7 iz te ekipe je nastupilo 10 ili više puta za jednu takvu reprezentaciju. Iz ove selekcije samo dvojica. Samo je Hajrović više od 10 puta nastupio za BiH i Gavranović više od 10 puta za Švicarsku. I to je to. Ima još 3 reprezentativca. Znači, Leovac, Ademi i Stojanović. A oni su svi nastupili manje od 10 puta i njih se više ne poziva u reprezentaciju. I sad pazite tu razliku. To je nevjerojatna razlika. Barem što se individualne kvalitete tiče. Ok, ljudi. Ono što smo vidjeli što se tiče nastupa za reprezentaciju, vidimo isto i kad se dotaknemo svih vas. Dakle, glasova našeg community. Kad gledamo Dinamo, prije točno 2 godine koji je izbacio Red Bull u kvalifikacijama za Ligu prvaka i ovaj Dinamo, vidimo da na čak 9 pozicija onaj Dinamo po indeksu snage ima boljeg igrača. Čak je i Stojanović, jedini isti igrač iz tog kadra, tad bio puno bolje ocijenjen. Što nije niti čudno jer on je doživio pomali regres u svojoj karijeri. Dinamo je tad imao Roga, Sudanija, Fernandesa, Enriqueza koji je jedno vrijeme bio nevjerojatno smatran velikim talentom. Hrvatske reprezentativce, ok, Antolića su svi hejtali, ali ne može niko reći da je Antolić loši igrač od Gojaka. Pivarić je tu bio hrvatski reprezentativac, Denković budući hrvatski reprezentativac. Dakle, to je bila jedna individualno strašno jaka momčad. Ova momčad, ko što indeks snage pokazuje, je zapravo puno balansiranija. I vjerojatno se tu treba tražiti ta osnova poboljšanja uz dakako rad Bjelice. E sad, to je ono čemu se sad moramo posvetiti. Kako je moguće da ova ekipa koja je individualno po apsolutno svim parametrima slabija, i to značajno slabije, dakle, i plaće, i indeks snage, i nastupi za reprezentaciju, dakle, sve ide u korist onog Dinama, zašto ovaj Dinamo, po mišljenju svih, djeluje bolje? Ili je možda to samo iluzija? Možda ovaj Dinamo stvarno i nije bolji? Da bismo vidjeli što je Bjelica napravio, ponovo koristimo naš community. Dakle, naš Bruce Wayne ima svoj taktički YouTube kanal, koji koriste i na tribini, i na našem fejsu i posvuda, i sad ćemo dio njegove analize Dinamovih utakmica koristiti da bi pokazali što se to točno promijenilo u toj momčadi. Dakle, za zaključak moramo dati 3 odgovora. Prvi je, ako je Dinamo toliko dobro, ko što smo ga nahvalili svemu ovome do sad, kako to da smo izgubili od Young Boysa. Drugi je, je li ovo, ako već ne najbolje, onda barem taktički najbolji Dinamo, najorganiziraniji. I treći, je li najbolji, ne? Mm-hmm. Tako da, ajmo prvo poslušati što Bjelica misli zašto smo izgubili. Mi smo i do te 60. minute, mislim, bili bolja momčad, kontrolirali utakmicu, apsolutno. Young Boysu nismo dali baš ništa danas, osim onog udarca glavom u drugoj minuti, slobodnog udarca. Mislim da smo imali apsolutno pod kontrolom, dečki su ušli utakmicu jako dobro.
I onda tako, to takve dvije odluke od sudca mogu odlučiti utakmicu. Po meni su danas apsolutno odlučili utakmicu. Vrlo je to onako odradio profesionalno, ne kažem namjerno, ali vrlo, vrlo to ružno izgleda sad kad se to vidi na televiziji i vrlo očigledno. Dakle, sudci, krivi su sudci, ti izbio na utakmici, jesmo tebi krivi sudci? Ne, iako dojam je ono da su svi na tribinama mislili da jesu. Ako si podložen ono, utjecaju okoline, znači ti ćeš izaći sa Maksimira, smiješati da su suci uništili Dinamo. Znači takva je bila atmosfera? Da, takva je bila atmosfera. Čak i ne znam, neke situacije gdje golman Young Boys izbija loptu, igrač istrčava iz Dinamovog 16-terca i kupi tu loptu i se viču offside, offside, offside. Naravno to znamo iz City-evog primjera da nema offside ako se izbija iz gola u ta lopta i takve neke situacije, znači za penal odmah sam pomislio sad. Čim je Leovac skorčio drugi put, na njeg odmah sam pogledao na Kuipersa da vidim kad će pokazati, jer znalo se da će biti penal. Ok, znači nisu sudci. Ne, rekao bi da nisu. Eto. Dobro, ajmo onda ovako. Dakle, vidjeli smo kroz ove Bruce Wayne-ove dijelove da ovaj Dinamo, za razliku od onih prošlog, ima postojan defensivni blok, ima zone pritiska koje dobro koristi i ima uigrane neke defensivne scheme u standardnim situacijama, dakle da pritišće kod izvođenja auta, kod izvođenja kornera i na protivničku dobro otvara tranziciju itd. To je sve nešto što imam dojam da nismo Dinamo apsolutno nikad vidjeli. Da, da li ti imaš taj dojam? Ne, mislim da su defensivno pod Bjelicom doživjeli ogroman skok, čak i usporedbama i ne znam, sa Zoranom Mamićem Dinamom. Čak ona Dinamo koja je možda čak i najbolje bio. I bilo baš uživo, sam može biti neke situacije kako veznjaci pokrivaju ako krilo ispadne. Naprimjer, Gojak je dva ili tri puta pokrio Oršića kad je on ispao na lijevoj strani. I Gojak je stvarno jedan od najboljih utakmica bio i u defenzivnom i ofenzivnom smislu. I baš to je neka situacija što Dinamo nije imao možda u prošlosti. Da, ja bih rekao da je kohezija linija glavni element razlike između ovog i prošlog Dinama, čisto ono, pod nekakvim zajedničkim ono slogom organizacija. Ovo je za mene sigurno najorganiziraniji Dinam. Mm-hmm. Da, apsolutno, pogotovo kad govorimo o defenzivnoj fazi sad. Organizacija se prije svega vidi. Da, u napadu, dobro, nedostaje mora bi možda riješiti nekoliko tih problema, sad možda ne treba očekivati od njega da će se on sada vratiti kakav je bio, jer nije prošao pripreme početke sezone, sad čak i nakon ozljede neće to biti onaj Morav kojeg smo gledali prošle sezone, ali moguće da bi on riješio dio tih problema koje imaju u organizaciji napada. Ok, ajmo sad na završenje zapravo najzanimljivije pitanje. Je li ovo zapravo onda najbolji Dinamo Mamićeve ere? Meni se čini da ako jedan Dinamo, to je Mamićeve, na tvojom eri, četiri puta uđe u Ligu prvaka, neovisno što rijebu, ovo ne uđe. I kad gledamo kako su sve igrači igrali primjerice protiv Salzburga, znači tu jedinu ekipu koju su dobili da je bila bolja po elo ratingu, zapravo i dalje to najbolji Dinamo. Da, mislim da je to najbolji, jer najviše i talenta bilo, čak i ako smo govorili uvijek za Dinamo, da igra na individualnost, na inspiraciju Sudanija, nekih napadača, opet je najviše talenta, razina talenta. Nije, razina talenta je bila neusporediva s ovom, ali kao što smo rekli, i razina plaća je neusporediva s ovom. Tako da, ja bih rekao, ovo je najorganiziraniji i Dinamo koji je optimiziran do jedne faze do koje ga se nikad prije nije optimiziralo, iako je razina talenta bila značajno veća. Plus, sad slijedi sljedeća faza optimizacije, jer Bjelica će morat uklopiti u ovu ekipu i mora i zapravo Majera. Jer ono, Dinamo mora proizvesti neke igrače, jer ako se baš sjetimo tog Dinamo od prije dvije godine, tu je stasao i Rog, i Benković, i za Ćorića se stalno pronalazilo mjesto da stasa. I još poni, Enrique, iza njega je bio plan. Znači, cijelo vrijeme se uvijek 4-5 igrača mladi guralo u prvi plan i onda naravno nisi mogli imati takvu defensivnu organizaciju. Bjelica će morati zadržati tu organizaciju i naći mjesto za razvijenje talenta. Da. Ja misliš da ima tu potencijala? Pa mislim da ima, mislim to su sve vrhunski talenti, čak i za Majera i za Lokomotivu smo spominjali, ali baš što se tiče Dinama kao neke ono, kompletne slike, rekao bi da je ovo jako blizu onog potencijala što mogu imati, neću sad u ofenzivnom smislu, ali nekako kao cijela slika. Uvijek smo govorili kako ima viška tog potencijala za one prošle ekipe koje nisu imali tu igru koju ima, na primjer, ovaj Dinamo. Da, tako da nekad definitivno dijagnoza ostaje da još uvijek nisu najbolji, ali da su
došli do svog optimuma i da im slijedi novi stupanj evolucije, pa ćemo vidjeti dok će ih dotati. Ne? To je za neke sljedeće emisije, vidjet ćemo kako će Bjelica uklopiti i Mora, i Majera, i dodatno Olma, i da li će razvijati igrače koje, od kojih će jedan dan koristiti imati reprezentacije kao što je imala sad na svjetsku prvenstvu, svih tih Dinamo igrača. Tako da ćemo definitivno pratiti Dinamo i vidjet ćemo dok će doći s ovim Bjeličnom sustavom. Dijagnozu za ovaj smo dali, vidjeli ste i sami što su sve postigli, a zašto su ostali kratki. I to je to ništa, pratimo Dinamo i pratimo sve te igrače. Do sljedeće misije, čao!